obzirom da zgrade i betonirane površine u gradovima povećavaju temperaturu zraka, kako smo pričali, kako još često nazivamo gradovima? Mislim da je ova edukacija važna za nas mlade, zašto ćemo se lakše podnositi sa klimatskim promjenama. Važno je da znamo kako možemo našim ponašanjem utjecati na klimu. Nauka manje na cesti. Samim time naš ekološki otisak se smanjuje. Da, je svidjela mi se, jer ovakvim temama baš i ne pričamo u školi. Naprimjer, u recikliranju, a to je lijepo znati, jer tako pomažemo ne samo nama, već i prirodi. Pa, predavanje mi je bilo zanimljivo i poučno, naučili smo nešto novo i danas i još prije u Zlatnoj gredi. I smatram da je zapravo ovo jako bitno, pogotovo zapravo ovo predavanje nama mladima, jer zapravo svijet ostaje na nama i ono, trebali bi se zapravo više osvijestiti ovome svemu. Mislim da je važno razgovarati i općenito učiti o klimatskim promjenama zato što smo mi mladi i na kraju će na nama ostati svijet i stoga mislim da ćemo mi biti ti koji će morati nositi posljedice ako se ne brinemo o daljem razvitku i razvoju, održivom razvoju planete.